Dragi naši, kao što sam i kazala u uvodnom dijelu emisije, prvi dio emisije posvetit ćemo katoličkom blagdanu Uskrsu. Danas sa mnom u studiju je gospodin Zdravko Ivanek, predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak, i gospođa Nada Marjanović, direktor upravnog odbora društva. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i pozdrav na ovaj dan, sretan Uskrs svim vjernicima i blagoslovljen uopće ovaj dan. Naravno, ja se još jednom upućujem vam iskrene čestitke vama, vašim najbližima. Gospodine Ivanek, kako je prošla, odnosno kakva je atmosfera današnja uskršnja nedjelja, kako to sve protiče, kako je bilo? Kod nas, u običajima katolika u Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj, katolici nedeljno jutro svakog Uskrsa prvo što obave, znači tu molitvu bdjenja i posjećenja hrane koja se jede u tom periodu, znači to su obično hrana se sveti u crkvama, gdje ta hrana se onda jede u obitelji zajedno za jedan nedeljni ručak i tako. Da. I prošlo je dobro, danas bilo super, sve gosti iz dijaspore su došli, malo druženja je bilo, malo ručka, obično u to vrijeme ljudi puno jedu, puno kalorija se unosi u organizam i onda tu malo dođe do komplikacija i svašta nešto. Nado? Ja bih prvo rekla da je Uskrs najznačajniji i najveći kršćanski praznik. Zbog čega je to tako? Zato što kršćani tad slave Isusovo uskrsnuće. A priprema počinje korizmom koja traje 40 dana. Posljednja sedmica su veliki dani, veliki četvrtak, veliki petak i velika subota. Na veliku subotu u crkvama je misa kojom započinje Uskrs i u stvari slavi se ono uskrsno bdjenje, a ja sam sinoć u crkvi na Zavalju jer je moj pokojni muž sa Zavalja, pa sam navikla da tamo odlazim na veliku subotu, nosila i blagoslovila jelo koje je jutros bilo za doručak. Kada su u pitanju običaji, Nado, da li ima neke razlike kako je to bilo prije, a kako danas izgleda? Nema velike razlike. Ja sam odrasla u kršćanskoj porodici i radujući se svakom Uskrsu, iščekujući ga onako u onom prekrasnom ozračju. Danas je ostalo isto, imamo mi sve te iste naše običaje i tradicije, a mislim da mu fali malo radosti, malo onog što smo imali mi, doduše sad su drugačija vremena. Vjernici Uskrs se dočekuju onako sa posebnom radošću, ali kazala bih i sa posebnom nadom. Zbog čega ga nazivaju još i praznik, odnosno blagdan nade? Uskrs kao praznik, kako je moja direktorica rekla, Nada, znači najveći katolički blagdan, ima svoje znakovlje i značenje u stvari tog dana, tog običaja, tog vremena, kroz stoljeća, kroz vjekove. Tako da jednostavno znači ta sreća, radosti na taj dan se mora ispoljiti kroz obiteljski život u dobrom ozračju, u tom nekom raspoloženju blagdanskom katoličkog življa ovdje u Europi, u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i gdje katolici uopće žive. Kada se farbaju jaja i zašto se to radi? Nada? Jaje je simbol života, simbol plodnosti, simbol rađanja. Jaj obično farbam u subotu do podne, jer obično subotom predveče uglavnom odnosim ta jaja na blagoslov. I ujedno da bi ona bila nekako svježija za konzumiranje danas. Evo to su na primjer ta jaja koja sam sad uradila. Prvi put da sam to radila u ovim pastelnim bojama, jer sam kao dijete radovala se radeći to sa onim ljuskom od luka, pa je imalo jednu prirodnu boju smeđu, pa sam onda poslije znala raditi
kuvajući to u cikli, pa dobije nešto lijepo, diskretno, ali ipak lijepo i sjajno. Ali evo, sad sam se malo odlučila da ove pastelne boje malo se ljepše vide, a i danas uglavnom, eto, svi idu na te pastelne boje jer ima tih sredstava i načina da se one ovako dekorišu. Da, svaka vam čast. Nada, moram da priznam, zaista divno izgledaju jaja koje ste nam donijeli da osvježite naš studio. Nada je spomenula sveto, odnosno vazmeno trodnevlje. Zbog čega se posebna pažnja pridaje tim danima? Znači, sam pojam trodnevlja ili vazma, znači to pripreme Uskrsa, dolaska tog Uskrsa, kako se objašnjava u katolicizmu. Znači, Uskrs je jedna riječ, Uskrs je kada, kako bi objasnio, čovjek uskrsne, znači rodi se u nekom novom životu, u nekom novom ozračju, kao svetac, znači tak nešto, to za mlađe naše gledatelje. Jednostavno, to trodnevlje je, znači, bdijenje gdje se ne pravi puno aktivnosti, znači uglavnom se 3 dana provodi u molitvi, molitva koja traje, znači traje i u crkvi, i kod kuće, i na svakom mjestu gdje se nalaze katolici i gdje mole za Uskrs. Nado, zašto se datum Uskrsa pomira svake godine? Vezano za sve druge blagdane i sve druge značajne te naše vjerske, da kažem, tradicionalne i običaje i blagdane, a kad ste spomenuli ovo trodnevlje, Veliki petak, Veliki četvrtak, Veliki petak, Velika subota, ja bih samo dopunila. Na Veliki četvrtak je Isus osuđen, na Veliki petak je raspet i umro na križu, a u nedjelju je uskrsnuo. A u subotu se navečer u crkvama slavi to misno slavlje, gdje se održavaju po crkvama hvalospjevi uskrslom Isusu. No, da se vratimo pitanju. Zbog čega se datum pomira svake godine? Kalendarski vezano za vazam u taj period. Katolici su imali prije katoličkog kalendara, imali su kalendar koji je u tom periodu označavao period, znači tog dana pomiranja godišnja, ali je u svakom tom danu bila nedjelja. Znači taj dan u svakoj novoj toj godini. Taj kalendar su izučavali, ja sam baš o tom pričao za Al Jazeeru i za Radio Europu, znači čitav 1 sat vremena o tim običajima katolicizma za vrijeme Uskrsa. Interesantno, znači jednostavno taj dan dolazi po katoličkom kalendaru, preskače, znači dolazi u vrijeme nedjelje. U kakvom ozračju se inače dočekuje Uskrs u Bosni i Hercegovini i u našim krajevima, evo ovdje? Ovdje u našim krajevima gdje sam ja odrasla, kažem, u katoličkoj porodici, to je stalno jedno prekrasno ozračje, to je i sad tako. I ja, evo, i u ovim godinama uvijek imam tu veliku radost koju sam i danas donijela ovdje u studiju, da pokažem to svima onima koji slave ovaj praznik i svima ljudima dobre volje. Ja ga od srca čestitam. Nedjelja prije Uskrsa je cvjetna nedjelja. Tad se odlazi u crkvu pa se blagosiljaju maslinove grančice. Ja kao dijete sam brala ljubičicu i vezala je u kitice i pričvršćivala na borove grančice. I to bi nosila nedjelju prije Uskrsa. Da li ste to radili nešto slično i protekle nedjelje? A sad to više ne, sad se uglavnom ode u crkvu, tamo se već pripreme te maslinove grančice koje mi jednostavno lijepo blagoslovimo. Eto vidite, to su one razlike kojima smo pričali. Kako se to nekad radilo, a kako je to danas? Ja bih htio nešto reći. Nada objašnjava katolički način pripreme hrane za vrijeme Uskrsa, nošnje koja, znači nije samo hrana u pitanju je čitav dekor, znači tih običaja, narodnih nošnjih, katolika, različitih, znači tih religioznih skupina.
što je za naš kraj najinteresantnije, da je u onom ratu 1942. Bihać bombardiran iz razloga što su katolici iz hrvatskih sela išli u centar grada da se pomole za Uskrs na Cvjetnu nedjelju i Njemci su bili, znači tad jeli u Bihaću, a Englezi su bombardirali Bihać jer su mislili da su Njemci u ovim bijelim narodnim nošnjama. Naš narod je išao u crkvu u skupinama, ne tako da je čitavo jedno kralje naše mjesto, puno ljudi je poginulo, ne u tom periodu, tako da te narodne nošnje iz zraka izgledaju stvarno Što najviše se kuha danas od jela? Danas uglavnom se pravi neka sarma, pravi se kuhano meso, pravi se znači poslastice, znači taj kruh koji se sveti u crkvama, koji znači ima svoju simboliku i značenje. Taj kruh znači za čitavu tu neku godinu tjera sve te neke mračne nedoumice o nekim strašnim, crnim, magijskim običajima i tako. Je li ima nešto što biste htjeli našim gledalcima poručiti ovim putem, Nado? Ja bih poručila da trebamo biti bliži jedni drugima, da trebamo živjeti što više jedni s drugima i da trebamo imati što više vremena jedni za druge. Jer ako se sad budem sjetila majka Tereza, ako će je dobro citirati, ne žalite vrijeme za prijateljstvo. Vrijeme za prijateljstvo je dragocjeno i njega treba ne štedjeti, jer imati pravoga prijatelja je velika stvar. Sad sam ja ovo ne citirala, nego prepričala. Divno kazano. Zdravko? Ja bi se htio osvrnuti na današnji život, znači ovaj život koji mi živimo na ovoj kugli zemaljskoj, svaku svojim običajima i ono što nas je dostiglo, tak se odmaramo u svemu tome. Htio bi samo poručiti svima da egzistencija ne znači ništa. Znači upravo onaj dio je osjećaja ljudi kako se osjećaju i čovjek se može puno bolje osjećati bez materijalnih stvari, ali da bude sretan u duši. Naravno uz to mora biti jako zdrav. Hvala vam puno. Hvala Zdravko, hvala Nado što ste izdvojili svoje vrijeme, što ste došli danas i bili gosti u našem studiju. Još jednom ispred čitavog kolektiva Radio-televizije Unsko-Sanskog kantona čestitam vam vaš praznik, vašim obiteljima također i naravno Nado, kako ste i vi kazali, da imamo više razumijevanja, tolerancije, poštovanja jedni prema drugima. Majda, hvala vama, hvala televizijskoj kući, pozdrav svima i neka ovo večer bude u znaku Uskrsa i za čitav ovaj naš grad koji je u problemima. Hvala. Cijenjeni gledalci, napravit ćemo kratak muzički predah, a nakon toga vraćamo se u studio. Thank you.